smo u 2019. tačnije u 2020. nekako objavili analizu implementacije zakona o mladima, gdje smo pitali sve općine i gradove, kantone i federaciju, znači svaki nivo vlasti, kako i na koji način se implementira. I ono što je naša analiza nekako pokazala je da je zaista implementacija na niskom nivou, da veliki broj općina i gradova u federaciji nema ispoštovan član 14 kao minimum mjera na planu rada sa mladima. Neki od primjera toga je učešće mladih, gdje se pokazuje da samo u 9 općina i gradova mladi imaju svoje predstavnike uključene u rad komisija za pitanja mladih. Postoje samo 13 strategija lokalnih za tu godinu, ali i veliki problem je kad su pitanje službenice za mlade, gdje i kada postoje službenice za mlade pri općini ili gradu, jako često ti službenici za mlade nemaju certifikat koji je priznat od strane nadležnog ministarstva, niti u velikoj mjeri u svom radu se tiču pitanja mladih, već pored mladih imaju veliki broj drugih referata koji ih nekako u tom radu, slobodno mogu reći, im otežavaju proces. Upravo u 2020. godini smo uložili velike napore u poboljšanju upravo analize i rezultata koji su bili tu. Nama je nekako bilo prvo pitanje, ok, šta možemo? I jedini logičan mehanizam je bio, ok, idemo u pravcu da implementiramo opet zakon u onoj mjeri u kojem on doprinosi dugoročnom rješavanju problema. Savez za mlade federacije je predstavljen kao radno tijelo vlade federacije u kojem podjednako učestvuju mladi i predsjednici ministarstava u vladi, što nam daje priliku kako da utječemo na njegovu implementaciju, jer je jedino tijelo koje je zakonski prepoznato kao tijelo koje može vršiti nadzor nad njegovom implementacijom, ali s druge strane nam nudi mogućnost da kao mladi utječemo na sve druge politike koje se unutar vlade federacije i parlamenta kreiraju kad su u pitanju mladi. I taj mehanizam koji je, ja mogu slobodno reći, možda bio jako rijedak primjer mehanizma u kojima mladi institucije vlasti komuniciraju u Bosni i Hercegovini, je bila obaveza vlade federacije da ga formira još 2010. godine. Međutim, evo, 20 godina posle, nekako 11 godina posle, nekako možemo vidjeti situaciju u kojoj još uvijek nemamo to tijelo. Vlada još uvijek nije na svojoj sjednici uopće raspravljala o ovom pitanju, niti donijela odluku o tome da bi se trebalo krenuti ovaj proces. I mi smo u 2020. zaista komunicirali sa različitim ministarstvom unutar vlade, informisali ministarstva o obavezi vlade, imali komunikaciju također i sa predsjednicima vlade i federacije, pa se evo nadamo i nekako ovim putem i pozivamo sve one koje mogu na bilo koji način pomoći u implementaciji zakona i u našim naporima da dođe do formiranja ovog tijela, da ćemo mi to raditi intenzivno i u ovoj godini i da nekako stojimo na raspolaganju i otvoreni smo za partnerstvo.